Sigurno se svi možemo složiti da naše misli utječu na naša riječi i naša djela i na konca na naše ponašanje. To je Biblija govorila još prije 2000 godina kad je zapisano da je čovjek onakav kako u sebi misli. Znači, naše misli utječu na naše riječi i djela, a naše riječi utječu na naš karakter i zato bi malo pozornosti trebalo posvetiti toj temi. Znači, ako je u našoj glavi jedan mali kaos, uvijek će u našoj okolini biti jedan mali kaos, nered u stanu ili gdje već živimo. Ako je u našoj glavi veći kaos, onda će se taj kaos izražavati u većem neredu. Interesantno je da malo ljudi posvećuje pozornost tome da mi u životu idemo u jednu ili drugu krajnost, znači sve ili ništa. Znači, ako u svom stanu imamo jedan veliki nered, onda si kažemo ne mogu si posvetiti mjesec dana da sve to dovedemo u red, jednostavno živimo u kaosu. Ili recimo, umjesto da kažemo evo posvetit ću si tjedno 3 sata, toliko imam vremena, i mali dio po dio dovešću svoj stan u red. Isto tako jedna osoba koja pokušava da skine višak kilograma kaže evo sad sam pala na ispitu, pojela sam jedan kolačić, sad ću pojesti 3 pice i 15 kolača, što je opet druga krajnost. Jednostavno to u životu dovodi čovjeka jednostavno u depresiju kada ne može kontrolirati svoje navike. Sve ili ništa princip može biti i pozitivan kada recimo u datoj opasnosti moramo si spasiti život. Više od 1 milijun ljudi godišnje počinja suicid. Preko 60% suicida nastaje zbog visoke depresije. Znači, to su jednostavno ljudi koji kažu kad ne mogu dobiti u životu ono što želim, jednostavno ne želim ništa. Isto tako, svi smo mi kao spužve, jednostavno upijamo dojmove, upijamo glazbu, upijamo televiziju, upijamo društvo s kojim se družimo. Jednostavno, kada čujemo neku glupu pjesmu u nekom restoranu ili u nekom kafiću, jednostavno cijeli dan nam može zujati u glavi. I znanstvenici znaju da što je pjesma i glazba jednostavnija, što je ritam jednostavniji, to lakše ulazi u naš um, bez obzira koliko bio glup. Interesantno isto tako to da znači preko televizije, znači kad se televizija pojavila gdje se pojavila, automatski je došlo do porasta ubistava rapidno i obiteljskog nasilja. Isto tako, znači, sami crtići su vrlo agresivni. Recimo, stari crtići koji smo mi gledali kao mali, recimo Tom i Jerry, je u stvari vrlo nasilan crtić. Isto tako, sapunice i filmovi su puni nasilja. I kada jedna osoba od malih godina gleda nasilje cijeli svoj život, i onda se ljudi pitaju zašto policija danas toliko mora intervenirati u svijetu. Jednostavno, kada nasilje stalno gledamo, ono jednostavno postane dio nas, znači priznali mi to ili ne, ali kad gledamo recimo nasilje u svom domu na televiziji, mi se u stvari družimo s tim ljudima i oni kao da ulaze u naše domove i oni su dio nas, dio naše obitelji. I jednostavno mi prihvaćamo njihove navike i njihov princip njihovog razmišljanja. Isto tako, postoji jedna reklama znači, na televiziji koja stalno govori, stalno se ponavlja, ovaj program nije za djecu mlađu od 12 godina. Znači, djeci do 12 godina se razvija mozak i jednostavno nikakav zabavan program nije za njih, zato što jednostavno pogrešno oblikuje njihov mozak. Jednostavno, oni u životu jednostavno ne mogu ispravno razmišljati i ne mogu donositi kognitivne odluke kako treba. Isto tako moramo biti svjesni znači da sve što nije za djecu u određenom smislu nije ni za nas.